Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u posljednje ovo tjedno izdanje emisije Zoom Zagreb. S velikim zadovoljstvom u studiju pozdravljam doktora Miranda Mrsića. Lijepi pozdrav, dobrovečer, dobrodošli. Dobrovečer, bolje vas našli. Doktore Mrsiću, evo, dobar povod za razgovor, a to je predstavljanje nove stranke. Osnivačku skupštinu imali ste protekloga vikenda. Zašto demokrati? Pa to je pitanje koje nam postavljaju ovih dana mnogi. I na to pitanje je vrlo jednostavan odgovor. Zato što želimo neke stvari promijeniti u Hrvatskoj, zato što demokrati žele postaviti nove standarde političkog ophođenja u Hrvatskoj. Želimo da stranke nude konkretna rješenja i da već sada znate što i kako ćemo raditi kada budemo mogli doći na vlast. I ono što je još najvažnije, demokrati su stranka mladih ljudi, oko mene su mladi ljudi koji ne očekuju od stranke da će dobiti nešto ili da će mi stranka nešto dati, nego oni žele dati stranci i žele dio svoje karijere posvetiti radu u stranci. Svi oni imaju svoje karijere, prema tome neće živjeti od stranke, od stranke neće tražiti nikakve privilegije, jer mislimo da je dosta tog uhljebništva u Hrvatskoj. Ja volim reći da demokrati nisu holding za uhljebljivanje i realiziranje nerealiziranih životnih stremljenja i prilika. A mi ćemo sad pogledati samo kratko uvodni prilog kako je to izgledalo prošlu subotu. I tko su demokrati? Nikada šarolikije društvo nije sjedilo u saboru. Nikada veći broj neovisnih, kao ni nikada veći broj pretrčavanja u stranku Bandić Milan 365, koji je ušao u sabor sa jednim zastupnikom, a sada ima klub koji čini njih čak 10. A osnovana je i nova parlamentarna stranka Demokrati na čelu sa bivšim SDP-ovim ministrom Mirandom Mrsićem. Stranka Demokrati će se zalagati za Hrvatsku u kojoj je svatko plaćen za svoj rad i od njega može živjeti. Ima dostojnu mirovinu, kvalitetnu i jednako dostupnu zdravstvenu zaštitu, jednaku mogućnost za obrazovanje i siguran život u čistom i zdravom okruženju. Demokrati se zalažu za politiku okupljanja, a ne razdvajanja, te promjenu Hrvatske, koja mora početi od državne i javne uprave, a jedna od glavnih poruka s osnivačke skupštine bila je da je nužno zaustaviti odlazak mladih iz Hrvatske. Zalažu se za oslobađanje plaćanja poreza na dohodak svih plaća do 20.000 kuna, stroži nadzor bankarskog sektora, sprječavanje korištenja GMO-a u poljoprivredi, ukidanje doživotnog izbora sudaca, besplatno osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje, sprječavanje privatizacije hrvatskog zdravstva i pokušaja njegove amerikanizacije, ukidanje županija i uvođenje regija, smanjenje broja saborskih zastupnika na 99 te broja ministarstava za 50%. Protive se i korištenju nuklearne energije. Evo, puno toga smo to čuli, ja sam proučila, ali evo, zagovarate politiku okupljanja, a ne razdvajanja. Što pod tim podrazumijevate? Pa pod tim podrazumijevamo da svatko treba doći u priliku da iskaže svoje mišljenje i svoj stav, posebno kad govorimo o radu u stranci, jer ako želite promovirati demokraciju, demokratičnost i treba prenijeti u društvo, morate poći najprije od sebe. I obzirom da na ljevici imamo velik broj stranaka, sad bit će ih vjerojatno u budućem periodu još i više, naša politika ide za time da se svi okupimo oko pojedinih programa, odnosno da se okupe stranke ljevice za izbore, za nekakve programe, za nekakve konsenzuse o tome što i kako dalje u Hrvatskoj napraviti, da kao stranke lijevog centra izađemo sa zajedničkim stavom o problemima koji tište građane, o zdravstvenoj reformi, o mirovinskoj reformi, o poreznom sustavu, teritorijalnom ustroju. Mi zagovaramo, kao što vidite, ukidanje županija i racionalizaciju broja gradova i općina, jer smatramo da ćemo s time stvari u Hrvatskoj promijeniti, ubrzati, da će biti brži transfer između države i lokalne samouprave, a da ćemo uštediti negdje godišnje preko 2 milijarde kuna.
Kada je riječ o ukidanju županija i općina, to je bilo i u programu Kukuriku koalicije. Onda je ministar tadašnji Arsen Bauk odlučio da ipak to ne napravi, da to zapravo se ne sprovede, jedno od obećanja koje je bilo u realnost. Zapravo da se ukinu te silne općine i županije. Nažalost, u vrijeme naše lijeve vlade, dakle u vrijeme vlade SDP-a, tada nije bilo volje da se stvari pokrenu i meni je žao što recimo SDP-ova vlada nije obećanje koje je dala građanima izvršila. I tu jedan od otpora je bio i unutar same stranke, jer unutar same stranke imate ljude koji su postali načelnici, gradonačelnici, imamo dva župana. Kad ste samo spomenuli da ćemo ukinuti županije, naša dva župana su skakali odmah sa stolice 2 metra gore i rekli nema šansi da ukidate županije. A mi smo kao stranka neopterećeni s time, smatramo da je Hrvatskoj, da bi Hrvatska bolje funkcionirala, potrebno uvesti regije, regionalizaciju i onda regijama spustiti i ovlasti, ali spustiti i financijska sredstva. Evo jedan od primjera Danske koja je daleko otišla nego Hrvatska, oni su imali preko 1300 općina u Danskoj, sad ih imaju 90. Jedna od točaka vaših programa je da sve plaće do 20.000 kuna planirate osloboditi plaćanja na dohodak. Je li to održivo? Pa to je održivo ako pojeftinite državu. Dakle, ako smanjite i racionalizirate broj općina i gradova da ne trošimo toliko novaca za hladni pogon, ali s druge strane morate omogućiti da ta lokalna samouprava funkcionira i da joj transferirate sredstva koja sada troši država. I na taj način omogući da lokalna samouprava radi svoj posao i to se vidi. Na zapadu puno bolje vam lokalna samouprava troši racionalnije i bolje sredstva nego kada one dolaze sa državne razine. Spominjete stroži nadzor nad bankarskim sustavom. Svi znamo mišljenje građana o bankama, pravosuđu i bolnicama. O njima ćemo nešto malo kasnije, ali kako to uvesti? U prvom redu banke moraju biti vrlo, vrlo jasno kontrolirane od strane HANFA-e. HANFA mora imati veće ovlasti. HANFA se treba još više posvetiti bankarskom sustavu. I s druge strane, da nam se ne desi to što nam se desilo u proteklom periodu, govorimo o švicarcima, ovrhama i svemu onome što se dešavalo. I s druge strane, banke vrlo dobro zarađuju i tu treba biti vrlo racionalan sa strane i financija i poreza, doći u nekakav balans da omogućimo da se bankarski sektor razvije. On je važan za gospodarstvo, ali i s druge strane da profit koji se iznosi iz Hrvatske bude pod kontrolom i da ne bude ekscesivan i velik. Jer mi se zalažemo za oporezivanje kapitala, a ne oporezivanje rada. Zapravo, meni je najzanimljivija točka vašeg programa ovo ukidanje doživotnog izbora sudaca. Svi znamo da je pravosuđe rak rana Hrvatske. Imamo tako nekakve smiješne presude. Sjetimo se samo da je pas osuđen, dok druge osobe, neke iz javnog života, bilo iz političkog, znači zbog nekih tehnikalija su puštene, optužnice danas jesu, sutra nisu, do suđenja se čeka. Ovo sa sucima, evo ja sam razgovarala i s kolegama, mnogi kažu jedna od boljih ideja koju su čuli u politici nakon dugo, dugo vremena. Pa korupcija, kriminal i neučinkovito pravosuđe su rak rane hrvatskog društva i to svi govore i to svi znamo da je to tako i vrijeme je da se i na tom području naprave iskoraci. Jedan od važnih iskoraka je da suci ne budu birani doživotno, nego da imaju svoj mandat i nakon tog mandata trebaju polagati račune. Prvo o tome koliko su presuda donijeli, koliko im je presuda palo na Vrhovnom sudu, kakve su te presude. S druge strane, zalažemo se i za postojanje registra presuda u Hrvatskoj, da se zna da nam se ne dešava da o istom predmetu jedan sudac u Osijeku presudi na jedan način, a istom slučaju u Splitu presudi na drugi način. I da nam se desi da isti sudac u jednom radnom sporu gdje su dva različita radnika bila u sporu, jednome da za pravo, a drugome ne da, isti sudac za iste stvari. Također smatramo da Državno sudbeno vijeće bi se trebalo birati u Saboru dvotrećinskom većinom, ne kao što se bira danas, i da bi trebalo imati građanski nadzor. A to znači da bi
trebalo biti kontrolno tijelo koje bi nadziralo i rad Državnog sudbenog vijeća, ali kao što vidimo da ono u principu, obzirom da je sastavljeno na način kao što je, suci uglavnom ne dobivaju nekakve sankcije koje bi trebali dobivati. I ono što je najvažnije, da iz sustava treba odstraniti sve one suce koji rade nepošteno i za koje se zna da su korumpirani. Naše sudstvo je tema koja uvijek izazove dosta polemika kad radimo u emisiji. Za grad Zagreb je nekako primjer stvari koje kada grad Zagreb pokrene, nakon izvjesnog broja godina prepozna država, tako je pokrenut javnozdravstveni projekt Ambliopije koji je kasnije država preuzela. E sada u vašem programu stoji, odnosno spominjete besplatno osnovno i srednjoškolsko obrazovanje kao i stipendije za studente i učenike slabijeg materijalnog statusa. To grad Zagreb već ima. Znači, gradonačelnik to logično je da Zagreb ima, jer Zagreb je najjači ekonomski u Hrvatskoj i Zagreb ima najjaču ekonomsku snagu, pa je lako i logično da onda ako imate sredstava da ih onda usmjerite ka stipendiranje mladih ljudi, jer to je ulaganje u budućnost. Međutim, ima dijelova Hrvatske gdje naši roditelji ne mogu jednostavno imati mogućnosti da svoju djecu pošalju ni u srednjoškolsko obrazovanje, a kamoli na fakultetsko obrazovanje. Stoga je naš stav da osnovno i srednje obrazovanje mora biti besplatno, kao što isto tako i prevoz i učenički domovi. Da što se tiče visokoškolskog obrazovanja, da bi tu trebala država podmetnuti svoja leđa i omogućiti stipendije koje bi mladim ljudima omogućili da mogu studirati, da mogu platiti smještaj, da mogu prehranu, a ne da to budu nekakve simbolične stipendije koje opet ne pokrivaju one najosnovnije životne potrebe kada studirate. Jer to je nešto što je ulaganje u budućnost. Mi se zalažemo da 5% bruto domaćeg proizvoda se izdvaja za znanost, obrazovanje i inovacije. To je nešto, umjesto da kupujemo avione i ovo što sad ministar Krstičević, kupujemo leva i avione i tenkove i helikoptere, ne znam šta, dižemo proračun za obranu. Smatramo da umjesto podizanja proračuna za obranu treba podizati proračun za obrazovanje, jer to je nešto što će Hrvatsku odvesti i razviti je dalje i više nego što je sada, ali avioni i tenkovi neće. Kako vi gledate zapelost s kurikularnom reformom? Narod se digao, 50.000 ljudi na trgu, onda se pričalo, pa pokrenulo se, pa se nije pokrenulo, pa se eksperimentalno pokrenulo, pa se pokrenulo u nekim školama. Kako vi gledate danas na obrazovanje u Hrvatskoj? Pa obzirom da je HNS postavio ministricu koja je neovisna, ali ona pripada HNS-u, odnosno politički pripada HNS-u. Očito njima treba nekak PR i da pokažu da eto zašto su oni podržali vladu HDZ-a, uskočili u trenutku kad je MOST otišao, da je to opravdanje zato što želimo imati bolje obrazovanje. I zato se tu sada jako brza, ide se popreko i bojim se da se neće postići rezultate koji su trebali da se krenu jednom sustavnom reformom. Ono što se mi zalažemo i što se ja i osobno zalažem u Saboru je da se sjednemo i napravimo konsenzus nacionalni. Kuda ćemo odvesti i obrazovanje i mirovinski sustav i zdravstveni sustav, da nam je pravac vrlo jasan, a onda svaka administracija će najbolje u tom pravcu se snalaziti ili ne, a ne da kada dođe bilo koja nova administracija, da ona smatra da sad počinje sve od njih i sad idemo sve iz početka. Primjer je Finska koja je prije 15 godina ucrtala svoju obrazovnu reformu i sve vlade su radile na istom putu i zato Finska ima takav obrazovni sustav kao što je danas. Obzirom da ja imam dva školarca doma i vidim što uče i kako uče, sasvim sigurno da ono što uče, što bubaju na pamet nije nešto što će im u budućnosti biti od koristi. Očito da tu treba napraviti velike iskorake i izmjene. I mislim da bi se trebalo sjeti za stol i dogovoriti. Spomenuli ste zdravstvo. Nakon istupa MOST-ove zastupnice gospođa Lesandić, velika se prašina, velika se bura podigla. Evo, ja sam na svom Facebooku pogledala, bila je tu čak ispovijest jedne zamjenice pročelnika jednog gradskog ureda koja je isto pričala, koja je isto napisala post o svom iskustvu
rađanja, kao vi kao liječnik, kada ste čuli priču kolegice u Saboru i poslije toga reakcije i sada ova akcija koja je krenula Prekinimo šutnju, kako to komentirate? Pa prvo, bilo je vrlo hrabro od kolegice da je istupila sa svojim osobnim iskustvom i to je pokrenulo lavinu svjedočanstava žena koje su prošle kroz to, ali ima i drugih zahvata koji također se trebaju raditi u anesteziji i ovo je prilika da se u Hrvatskoj postave kriteriji po kojima se treba, po kojima svaka bolnica i svaki liječnik treba postupati kod određenih postupaka. Ministar je krenuo putem koji je bio klasičan za njega, a to je napravit ćemo sada povjerenstvo, sad će povjerenstvo to istraživati. Evo, ja se mogu kladiti da će povjerenstvo navesti da je sve bilo po pravilima struke, da je to sve u redu. Međutim, sasvim sigurno znamo da nije tako i ministar je umjesto formiranja povjerenstva trebao krenuti drugim putem, a to je krenuti od svoje struke. Recimo, gastroskopija u zapadu, u zapadnoj medicini se radi svima sa anestezijom. Pita vas da li vi nećete anesteziju zbog nekih svojih razloga, a ne da zahtijevate pa vam onda to mogu, ne mogu omogućiti itd. Tako da je ministar već mogao svoje struke krenuti i donijeti naputak da se sve gastroskopije u Hrvatskoj rade uz anesteziju. To će poskupiti, ali ako to nema cijenu, jer nikoga ne smije boliti. To je nešto što je nama i u zakletvi liječničkoj da je, ne smije boliti. I to je nešto što bi trebali svi u ovom trenutku shvatiti u Hrvatskoj. Kako vi ocjenjujete rad ministra? Nekako svi kažu da je na svim mogućim testovima pao. Sjetimo se slučaja od ovog ljeta u Zaprešiću, mladića koji je ostao na cesti. Toliko puta pokušaj opoziva, no čini se da predsjednik vlade i dalje čvrsto stoji iza svog ministra. Pa oporba je krenula možda krivim putem. Taj slučaj u Zaprešiću je bio okidač za iskazivanje interpelacije za nepovjerenje ministra, ali nije pogodio pravu sridu i nije pogodio pravu srž problema, jer problem samog rada ministra je da on nije pokrenuo reforme. Dakle, nije napravio ništa, nije napravio niti kratkoročno, niti dugoročno. Ono što je mogao kratkoročno je primjerice riješiti pitanje radnog vremena liječnika, riješiti pitanje primarne zdravstvene zaštite, koncesija i sve krenuti sa putem koji je krenula Slovenija, gdje više nije uopće problem ko je koncesionar, ko nije, zato što imaju istu razinu financijskih sredstava i jedni i drugi. Mogao je krenuti u rješavanje problema vezan uz iseljavanje liječnika, mogao je puno stvari napraviti. Toga ima u vašem programu. Vi se zalažete da se spriječi privatizacija hrvatskog zdravstva, ali da se i zaustavi odlazak liječnika iz Hrvatske. Kako to spriječiti? Samo povećanje plaće. Ali ne samo liječnika, nego svih ljudi koji rade u zdravstvenom sustavu. I to se vidjelo, na primjer, u Poljske. Poljska, kad je ušla u Europsku uniju, većina njenih liječnika otišla u Englesku. Bili su takozvani vikend liječnici koji su odlazili, to primarno anestezijolozi, ginekolozi i pedijatri, koji bi odlazili petkom, vraćali se nedjeljom. Možete misliti, nakon toga još onda rade 5 dana u svojoj bolnici, koji je to bio život i pitanje uopće kako je to bila kvaliteta zdravstvene zaštite. Poljska je u tom jednom trenutku odlučila da je dosta toga i podigla je plaće svojim liječnicima i nakon toga su se liječnici počeli vraćati. Ali da bi podigli plaće liječnicima, moramo racionalizirati sustav, moramo racionalizirati broj bolnica. Enormnu količinu novaca trošimo, preko 23 milijarde, sad ćemo trošiti još i više, a da nam je rezultat toga sve lošiji i lošiji. Imamo sve više malignih bolesti, kardiovaskularnih bolesti i da nitko nije zadovoljan sa sustavom, niti liječnici, niti medicinske sestre, niti građani, niti društvo, niti mi u Saboru. Prema tome, ministar je tu trebao napraviti pomake, ali nije napravio ništa i sad ovaj zakon koji će biti usvojen, mislim, u utorak u Saboru, neće donijeti ništa bolje, niti kvalitetnije u zdravstvu. Kako ste vi okupili ovako mladu ekipu? Imali smo prilike, svi koji smo bili vaši gosti, čuti mladog oca koji je potpredsjednik stranke, ako se ne varam,
zaista jedna mlada ekipa, puna energije, puna snage. Svi su odmah u početku rekli ja imam svoju karijeru, ovo radim jer želim bolje sutra za svoje dijete. Da, i oni su željeli pokazati jasno svojim primjerom da ono što se često kaže da postoji apatija u toj mladoj generaciji, da to nije istina i da se stvari mogu mijenjati i da se želi promijeniti stvari i da se želi ostati u Hrvatskoj, da se ne želi ići u Hrvatskoj. A da bi ostali u Hrvatskoj, moramo mijenjati i klimu, društvenu klimu, i to je ono što je njihovo poslanje. Da jednostavno mijenjamo društvenu klimu u Hrvatskoj, da ona bude drugačija, da se zapošljavate zbog svojih sposobnosti i nestranačke iskaznice. Da kada idete na sud, da vas sudac sudi fair i pošteno. Kada idete negdje u neku državnu upravu, da ne morate više čekati u redovima, da možete to dobiti sve doma i da se prema vama ponašaju kao nekome ko je tamo zbog njega, a ne obrnuto da ste vi tamo zbog onoga koji je preko puta šaltera. Gospodine Mrsić, gospodin Šterc nam je u emisiji rekao trenutno nas je ispod 3 milijuna i 750. Voljeli smo govoriti 4,5 milijuna stanovnika, pa 4. Sad je ta brojka na 3 milijuna 750. Slavonija je gotovo pa prazna. Imamo prilike vidjeti, ne moramo čak ići ni do Slavonije, možemo vidjeti sa zagrebačkog autobusnog kolodvora mlade obitelji koje odlaze i napuštaju jer jednostavno im je više dosta. Dosta im je 42. dosta im je 43. Dosta im je ovakve, sad ja zaista mogu reći nesposobne oporbe, jer kada vi uđete sa 39, ovdje je gospodin Matić gostovao, rekao je prema posljednjem broju, tada ih je bilo 32, onda je istupila gospođa Milanka Opačić, pa još jedan izgubljen. Gotovo svaki mjesec SDP ostaje bez jednog člana ili članice. Ali nije samo problem SDP-a, nego je problem cijela oporba u Saboru koja ne funkcionira na način kao što bi trebala funkcionirati, a to je da bude jedinstvena oko pravca na koji način će se oponirati HDZ-u. Ne da ga se sada sruši sa vlasti, nego da on bolje funkcionira i da radi svoj posao. Da li će se srušiti ili sa vlasti, ne, to ovisi o njima samima, jer je ta tanka većina u Saboru. I ono što mi zastupamo je da se dogovorimo u Saboru da stvari koje su bitne za građane, da ih svi jednako promoviramo i da ih svi jednako iznosimo, bez obzira na stranačku pripadnost, ali to teško ide. Evo, mi pokušavamo, ja osobno pokušavam stvari dogovarati, ali vjerojatno ćemo doći do trenutka kada će svima postati jasno da kad se svi ujedinimo, onda smo udarna snaga, a kad smo svi razjedinjeno, HDZ može raditi što hoće. Evo, vidimo i kako se ponaša u posljednje vrijeme. Kada pričamo upravo o toj oporbi, zanimljiva je oporba sada u Saboru. U oporbi sjedi SDP, sjedi Glas, ali sjede i Neovisni za Hrvatsku. Pa morate imati i desnih, ne morate imati samo lijevi. Nisu samo nezavisni, samo lijevi i desni. Imamo velik broj nezavisnih zastupnika. To je sada novost Nikad koju se više. Svi čude. Svi se čude, ali to je i posljedica promjena koje se dešavaju u strankama. Klasične stranke, klasične one stare stranke se mijenjaju i nestaju pomalo u Europi. Vidite, socijalisti koji su bili na vlasti u Francuskoj, sad i skoro nema demokršćani koji su bili na vlasti. Čeka li SDP ta sudbina? Pa, to je ono što sam ja cijelo vrijeme i govorio prije godinu i pol dana, gdje sam ukazivao da nije problem samo predsjednik stranke, nego i nepostojane želje da se SDP mijenja. I ako se ne bude mijenjao, da stvari neće se dobro rješavati i da SDP, ako se ne promijeni, da će nestati sa političke scene, ne sad odmah, nego nakon nekog vremena. I, nažalost, te moje prognoze se obistinjuju i još uvijek niko ne vidi da treba stati na loptu i promijeniti potpuno smjer. Ide se opet starim putem. 16,6% je posljednji krobarometar kako stoji SDP. No nekako politički fenomen je Milan Bandić i njegov klub. Gradonačelnik grada Zagreba je dobio i zapravo ušao je on u Sabor, prepustio je to mjesto. Njegov klub sada broji 10 sa velikom intencijom da taj klub zastupnika bude 11. Možda je 12. Tu se niko mi ne može reći da tu ne radi se o političkoj korupciji. To može neko tvrditi da neko ulazi u neku stranku
zbog nekih svojih ideala. Mislim da tu ima dosta stvari za DORH i mislim da je to dobro i za te ljude i da je to dobro i za samu stranku da se to raščisti do kraja. Je li tu ima nešto što bi mirisalo na političku korupciju ili ne? Recite mi, kako gledate na ovu mirovinsku reformu ministra Pavića? Sa 67 godina ja nisam sigurna da ću moći hodati, kamoli raditi i dočekati tu mirovinu kako je ministar zamislio. Meni je bilo fascinantno recimo da ministar kaže, pa evo ja sam u tim godinama, znači isto smo negdje godište ako se ne varam, to i mene kači i ja ću morati raditi do 67. Pa lako je njemu raditi kad sjedi i ako meteorolog se neće baš previše pretrgnuti na suncu, buri i vjetri, nego će sjediti u kancelariji pred ekranom. Činjenica je da smo mi donijeli taj zakon 2013. gdje smo rekli da će se u mirovinu odlaziti sa 67 godina 2038. I to je nešto što nas čeka. Ne treba to bježati od toga. Međutim, treba cijelo društvo pripremiti do tada. Dakle, 2013. kad je donesen zakon, to je 25 godina, je pred nama bilo da se točno dogovorimo koja zanimanja mogu raditi do 67 godina, koja ne mogu. Ja sam predložio zakon o profesionalnoj mirovini u Saboru koji je vlada glatko odbila, a zakon o profesionalnoj mirovini vam kaže da primjerice vatrogasac sa 52 godine odlazi u profesionalnu mirovinu jer više ne može raditi taj posao. Jasno. A može nastaviti dalje raditi nešto drugo ili će biti u mirovini. Trebalo je uspostaviti cijeli sustav profesionalne rehabilitacije da nakon nekog vremena vam omogući da imate neko drugo zaposlenje pa da idete raditi. S druge strane, da država uspostavi fond koji će onda financirati radna mjesta u tvrtkama za te ljude koji ne mogu raditi više. Zaboravlja se da smo mi uveli, dakle ja osobno, u Zakonu o mirovinskom osiguranju od 2013. da ako imate 41 godinu radnog staža, bez obzira da li imate 60, 61, 62 godine, možete ići u starosnu mirovinu bez penalizacije. To ono ali što upravo sad imate... Što se sad Pavi s time hvali kao je, nešto ali veliko. On je pronašao alibi za u svoju odluku za odlazak u mirovinu sa 67 godina, upravo u odluci koju ste donijeli vi, točnije vlada Zorana Milanovića. Mi smo donijeli odluku, ali ono za razliku od ministra Pavića, koji sada zbog diktata Europske unije želi to pomaknuti na 5 godina unaprijed i penalizirati ne samo građane da idu ranije u mirovinu, nego i žene. Zaboravlja se da u Hrvatskoj je sada teče taj period usklađivanja dobi za odlazak u mirovinu žena, dakle 2030. će one ići sa 65 godina. Ako se usvoji ovo što je Pavić predložio, one će ubrzano, ta dob će rasti. Umjesto 3 mjeseca godišnje, rast će 6 mjeseci godišnje. I to je nešto što je nepošteno prema ženama koji onako imaju manje plaće, imaju manje mirovine. Ne vidim razloga zašto je to napravio. 2013. mi smo sjeli sa sindikatima, gledali smo kolika će nam biti dob, prosječna životna dob, koliko će nam biti taj period zdravog života nakon mirovine i rekli smo 2038. je negdje otprilike to kada bi trebali ići, ali ćemo pratiti taj period i s druge strane sindikati se složili. Nije bilo ovakvih protesta kao što je sada bilo za ovu nazovi reformu ministra Pavića, koja je pljačka, diskriminacija i ucjena. Žele nam uzeti našu štednju i drugog mirovinskog stupa. To sam vas htjela pitati. Ima li uopće novaca u drugom mirovinskom stupu? Pa ima. Ta sredstva tamo jesu i ona neće nestati. To su sredstva koja su u obveznicama državnim i u dionicama pojedinih tvrtki. A ministar Pavić nam to želi uzeti. Dakle, to je ono želi uzeti, sad više neće uzeti 100 milijardi, nego će uzeti 50 milijardi i stavit će u državni proračun i pitanje zbog čega? Zašto? Da opet neće se to vratiti u mirovinski sustav, nego će za to šta kupovati avione ili ne znam šta drugo. S druge strane, ucjena, jer ako vam kaže da, ako nam ne date štednju iz drugog mirovinskog stupa, onda će vam mirovina biti 600 kuna manja, pa sad vi izaberete. Pa ko je luda izabere manju mirovinu? A diskriminacija je zato što opet stvara dvije vrste umirovljenika. Jedni koji su rođeni do 61. drugi koji su rođeni nakon 61.
i našim, svima našim građanima koji budu odlazili, ako se ovo usvoji kako je Pavić predvidio, ako se to usvoji, bit će vrlo teško odrediti koja će im biti mirovina povoljnija, ili prvog ili drugog mirovinskog stupa. I zato sam ja više puta rekao da je ministar Pavić grobar mirovinskog sustava, a sada i štetočina, jer radi poteze koje će dugoročno dovesti do toga da će sustav biti, neće biti izbalansiran, nego će biti dosta problema u njemu. Sve više mladih ljudi odlučuje se, određene banke nude opciju zapravo da uplaćujete sami sebi mirovinu, pa onda u 60. godini možete dignuti 80%, 70% onog uplaćenog, a kroz 4 godine naredne vam isplate ovih 30%. Dosta njih se zapravo odlučuje upravo na takvu vrstu, kažu neću drugi stup, sam ću sebi uplaćivati, pa ću onda te novce pokupiti sa 60 godina, ako doživimo uopće mi sve te godine. I nekako u tome pronalaze, u vlastitoj štednji pronalaze spas. To je taj treći stup koji je trebalo promovirati još više u Hrvatskoj, i štednju u trećem mirovinskom stupu promovira i država, jer imate onda, država vam onda daje poticaj ako idete u treći mirovinski stup. I najbolja ta kombinacija prvog, drugog i trećeg mirovinskog stupa, njega treba razvijati još i više, ali da bi on bio bolji i zaživio bolje, moramo imati veće plaće. Ako imamo veće plaće, onda ćemo moći izdvajati ta sredstva u treći mirovinski stup. Što demokrati smatraju zapravo koliko bi trebala biti neka prosječna plaća za život u ovako skupoj Hrvatskoj? Gledajući naše plaće, one moraju ovisiti o tržištu i jasno da su vezane uz tržište i broj radnih mjesta, otvorenih radnih mjesta, one će rasti. Rast će zbog toga što u Hrvatskoj nema više ko raditi. Već se sada vidi da u Hrvatskoj plaće rastu iz mjeseca u mjesec. Međutim, dešavaju nam se poremećaji za koje vlada zatvara oči. Primjerice, za ona zanimanja koja su deficitarna, su poslodavci sada na jedan put spremni platiti enormne novce. Primjerice, za zidara 10.000 kuna. Što je ogromna plaća. A do isto vrijeme imate nastavnika u srednjoj školi koji radi za 5,5 i 6. Te stvari treba u Hrvatskoj rješavati, a može se rješavati samo sa time da se politika plaća i transparentnost u plaća u Hrvatskoj postavi na čvrste i jasne kriterije i jasne noge. Ali onda kad imamo predsjednika vlade koji poziva ulagače da ulažu u Hrvatsku jer je tu jeftinija radna snaga, pa poslije nekako to pokušava objasniti da to zapravo nije mislio da su radnici potplaćeni, već da jednostavno u odnosu na druge države, nama je svima jasno gdje živimo. Da. To je vrlo jedna nezgodna izjava koja podcjenjuje naše građane i podcjenjuje naše radnike. Naši radnici su izvrsni radnici i mislim da Hrvatska ne smije biti zemlja jeftine radne snage. Mi moramo imati visoko educiranu radnu snagu i moramo imati ekonomiju koja će izabrati te niše u kojima smo najbolji. Mi se ne možemo natjecati sa nekakvim dijelovima gospodarstva koje su jaki u Kini i ostalim zemljama. Ali možemo tražiti ono gdje smo najbolji u nekim malim segmentima, posebno evo, u zadnje vrijeme u IT tehnologiji, zelena tehnologija, poljoprivreda. To su stvari gdje bi Hrvatska trebala rasti i omogućiti da onda bolje živimo. Vrijedi li više u Hrvatskoj članska iskaznica stranke koja je na vlasti u tom trenutku ili diploma? Nažalost, članska iskaznica, i to je ono što mlade ljude tjera iz Hrvatske. Jer kad odete se u Irsku ili negdje drugdje, niko vas ne pita da li ste vi član neke stranke, ne, nego da li znate raditi. I s druge strane, ono što bi mi kao demokrati htjeli vratiti u Hrvatsku je to dostojanstvo rada. Jer u Hrvatskoj se ne cijeni dostojanstvo rada, ne cijeni se radnik. Sad se počeo cijeni kada više nema radne snage, pa vam ostaju, pa onda sada i poslodavci počinju raditi jer jednostavno nema radnika, pa i oni moraju uskakati i završavati poslove. Dok recimo u zapadnim zemljama radnik je svetinja. Prema tome, plaća se isplaćuje na vrijeme, ona se isplaćuje u punom iznosu i plati se onoliko koliko vrijedite. I to je ono što u Hrvatskoj treba vratiti.
E sad, kako to vratiti s obzirom da evo, ova vlada donijela je odluku da neće biti više pomoćnika ministara, već da će biti tajnika, onda broj tajnika nije 1, 2, već 5, 6. A za vrijeme SDP-ove vlade, evo sada se i dalje priča o tome, APIS je bilo mjesto gdje su se smještavali svi oni sa članskom iskaznicom. Mi kao demokrati se zalažemo za smanjenje broja ministarstava. Država može biti jednako efikasna i sa neviđeni broj ministarstava koje imamo. I sa 10 ministarstava. I mislimo da ako to može na zapadu, nema razloga zašto ne bi i u Hrvatskoj. Na taj način smanjujemo i cijenu države, jer mi plaćamo preveliku cijenu države za ono što država nama isporučuje. I s druge strane se zalažemo za to da, kad govorimo o čelnim kadrovima javnih poduzeća, da se oni biraju javnim natječajem i da se zna ko je izabran i ko je što je. A ne da se bira po nekoj političkoj pripadnosti, odnosno prema članskoj iskaznici. Kako vidite budućnost demokrata u Hrvatskoj? Mi smo nova stranka na političkom nebu, krenuli smo vrlo ambiciozno, mi ćemo vrlo brzo nakon registracije stranke od strane Ministarstva uprave krenuti u osnivanje svojih podružnica, obzirom se zalažemo za regionalizaciju. Ićemo dakle, naša schema i struktura će biti regionalna. Također mi se zalažemo i za promjenu izbornog sustava. Izborni sustav treba mijenjati jer ovakav kakav je očito ne funkcionira i nije dobar, jer građani nemaju nikakvog utjecaja na svoje saborske zastupnike, jer saborski zastupnici danas su na listi, možda sutra ako nisu po čefu, samom predsjedniku stranke, onda neće više biti i nemaju nekog interesa da idu među građane. Mi smatramo da bi broj trebalo smanjiti na 99. Da bi... A preferencijalno glasovanje? Mi mislimo da preferencijalno je dobro, ali mi mislimo da treba ići još jedan korak dalje, a to je da se biraju polovica Sabora se bira direktno, to znači da bi trebali imati 50-ak izbornih jedinica gdje će svaka izborna jedinica birati svog saborskog zastupnika, tako da ne znam, evo, Zagreb bi imao 4 saborska zastupnika koji bi bili direktno birani od građana grada Zagreba i pola saborskih zastupnika bi trebalo biti birani sa liste koja bi bila jedinstvena za cijelu državu. Tim ćete naljučiti jako puno ljudi i stranaka. I to velike stranke jasno da bježe od toga, jer znate, ovih 50% koji se bira direktno, tu nemate utjecaja. Tu ili je čovjek vrijedi ili ga građani prepoznaju. I s druge strane, onda kada bude glasanje o nekim stvarima, će taj koji je direktno izabran itekako razmišljati kako njegovo biračko tijelo razmišlja i da li njegov glas koji sada da zbog toga što stranka želi neke stvari napraviti, da li će to biti honorirano sljedeći put na izborima ili će zbog toga izgubiti izbore. Misle li demokrati sami izlaziti? Imamo ove, sad zapravo, ja govorim već ove godine, do kraja godine je još dva mjeseca, ali čekaju nas zanimljivi izbori u idućoj godini i čekaju nas europarlamentarni, a onda na kraju izbori za predsjednika ili predsjednicu države. Još uvijek ne znamo stav predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, a nekako se ni ne šuška. SDP je previše opterećen samim sobom da bi čuli imaju li uopće kandidata, a ostale stranke nisu nekako pronašli nekog idealnog kandidata s kojim bi izašli. Kako vi gledate na izbore? Planirate li izaći? Da, demokrati će izaći na sve izbore koji su sada pred nama. Prvo su nam sada europarlamentarni izbori, nakon toga predsjednički i parlamentarni. Ono što ćemo se mi zalagati, jer smo stranka koja objedinjava, a ne razjedinjava, da se dogovorimo i oko izlaska na europarlamentarne izbore, da budemo što jači, jer ako svako u svom segmentu neće moći polučiti dobar uspjeh ako se svi ne okrupnimo, ja ću se zalagati za jedinstvenog kandidata za predsjednika države koji bi bio sa lijevog centra. Koga vidite kao partnera? Glas, HSS? Glas, IDS, Pametno, HSS, HSU. Dakle, tu su negdje stranke koje su došle k nama na osnivačku skupštinu. Stranke političkog spektra centra lijevo, ali kažem, suradnja je moguća sa svima ostalima koji dijele naš SDP-om?
Naravno, SDP će se vjerojatno morati promijeniti i ovaj, biti drugačiji. Jasno da i sa SDP-om tu nema nikakvih dvojbi. S obzirom na broj onih koji su dobrovoljno napustili SDP jer se ne slažu s politikom sadašnjeg, još uvijek predsjednika Davora Bernardića, jeste li razgovarali s gospođom Opačić možda o nekoj suradnji? Mi puno razgovaramo, sjedimo jedan do drugoga. Milanka ima nekakav svoj drugačiji put, neće biti sa demokratima, nego ona ima, ona će, koliko znam je rekla, biti će nezavisna. Kako vi gledate na cijelu ovu situaciju trenutno u državi? Afere tresu, ali mi nekako, svima se steče dojam da jednostavno afere su postale dio naše svakodnevice. S tim živimo. Afera SMS, prije toga Borgov i oni mailovi. Onda afera Agrokor. Afera na svakom koraku, ali zapravo se ništa ne događa. Sada nam je najvažnije evo, da Ivica Todorić bude izručen Hrvatskoj i to je ono na što će vjerovatno se cijela medijska pozornost okrenuti, dok imamo druge goruće probleme u državi oko kojih zaista niko ne vodi računa. Pa da, brodogradnja će nam se ugasiti, vlada ne radi ništa oko toga. Očito da žele ugasiti brodogradnju, u isto vrijeme im je to i politički dobro jer su dole na vlasti u dvije županije stranke koje nisu u koaliciji sa HDZ-om. Stoga im je i politički očito dobro da ugase tamo brodogradilište i da kažu da eto, za to su krivi SDP ili IDS. Afere koje se dešavaju su posljedica načina rada HDZ-a. On jednostavno očito da stranka unatoč tome što se Plenković promovirao kao jedan umjereni, konzervativni političar, demokršćanin, evropskog tipa. Očito da nije promijenio stranku, a stranka funkcionira na isti način. Ove afere sa SMS-ovima koje vidim idu i prema predsjednici su način rada HDZ-a koji znamo od prije da koristi paraobavještajno, obavještajno pozemlje i malo to liči tamo na 90. mi koji se sjećamo toga. Ali jednostavno Plenković, očito da HDZ ne može funkcionirati drugačije. Oko Agrokora, sa ovim je zasinjen ta uspjeh da se ipak spasio Agrokor i da se nije došlo do urušavanja cijelog sustava, ali opet HDZ nije mogao funkcionirati na jedan transparentan i jasan način, nego se opet to rješavalo u malim grupicama. I tu je premijer pogriješio i izgubio je političke poene koje je mogao dobiti na Agrokor. No činjenica je da predsjednik Andrej Plenković, za razliku od bivšeg predsjednika Tomislava Karamarka, više je centar nego što je ono krilo desno, kako su nazivali tadašnjeg predsjednika Tomislava Karamarka. Istanbulska konvencija potpisana je upravo zahvaljujući njemu. Puno toga je nekako promijenjeno i način na koji vodi državu nije način na koji je to vodio Ivo Sanader, Tomislav Karamarko, taj nekakav, to neko desno krilo HDZ-a koje je silno željelo odvući HDZ upravo u tom smjeru. Pa svi izbori se dobivaju u centru i to znaju svi i Andrej Plenković je odveo HDZ prema centru desno. Ostavio je jedno svoje krilo rigidnih desničara u stranci. Tu je njih je kontrolirao Mirjan Brkić. Očito da sada sa ovim pomacima koji se sada dešavaju, sasvim sigurno da je afera SMS unutar stranačka borba u HDZ-u, ko će imati prevlast u samom HDZ-u i očito da se to ne sviđa jednom broju HDZ-ovaca u kojem političkom spektru se oni sada nalaze. Sam HDZ, s obzirom da je oporba loša, da nema dobre oporbe, se onda okreće unutar sebe i kreću borbe unutar HDZ-a za prevlast i hvatanje startnih pozicija i za europarlamentarne izbore i za parlamentarne izbore koji će doći, ja vjerujem, tamo 2020. da će ova vlada izdržati do kraja, jer ova većina koja je tanka, ali sad podebljana sa Milanom Bandićem je čvršća nego da se sada ide na izbore, pa ko zna kakvi će rezultati biti. I siguran sam da će predsjednica, to je samo taktička varka, da će predsjednica htjeti drugi mandat i da tu uopće nema dvojbe. I radi sve da to napravi.
Evo, iz SDP-a se čuju nekakve priče da se Davoru Bernardiću čak nudilo da bude nositelj liste za europarlamentarne izbore. Praktički ga se molilo da mu se ponudi nešto, ne bi li odstupio kao predsjednik, jer čini se da vapaje iz svoje stranke ne čuje. Dokle će SDP živjeti u ovoj agoniji? A to morate pitati njih. Mislim da je potez Davora Bernardića je jasno svima dao do znanja da ne misli biti na listi za europarlamentarne izbore. Jasan signal da on misli ostati do kraja izbora parlamentarni i onda podnijeti račune, dakle tada plati račune. SDP nekada i SDP sada. Koliko toga se promijenilo? Promijenilo se dosta. Promijenili su se ljudi, promijenio se način rada, način ophođenja unutar stranke. To se već vidjelo duže vrijeme, a evo, eskaliralo je u posljednje vrijeme, nažalost. Spomenuli smo dosta stranaka s kojima bi surađivali, no nismo se dotakli Mosta. I kako gledate na stranku koju je gospodin Vlaho Orepić osnovao, Nova politika? Malo idealističke ima poglede. On bi želio ujediniiti i desne i lijeve, da bude jedna prekrasna harmonija i da u Saboru ne gledamo jedan show, već da gledamo uglađene ljude koji komuniciraju na jednoj diplomatskoj razini. Jako je lijepo to zvuči, ali poprilično i politika je drugačija i nisam siguran da bi se to baš građanima tako svidjelo. Osim toga, onda ako smo svi suglasni i sve, onda šta će nam parlament, šta će nam izbori ako svi mislimo isto? Vlaho i ja razgovaramo dosta i on također pripada negdje centru lijevo. Želim mu svu sreću u organizaciji same stranke. Surađivat ćemo sasvim sigurno i bit ćemo na istoj strani. A obzirom na samu situaciju u Saboru, vjerujem da ćemo doći u poziciju da u jednom trenutku svi se ujedinimo i budemo jedinstveni. Most je desno i to se vidi. On je Most u ovom trenutku sa svojom retorikom i sa svojim načinom rada se sve više približava desnici i desnije od samog HDZ-a. Ali sve više i pada kod građana. Pa očito da ono što su oni u početku proklamirali i bili nekakav centar, čisti centar recimo, de facto je bilo samo jedan šareni balon, šarena laža koja je zavela građane da za njih glasaju. Odlaskom i Vlahe Orepića, gospodina Kovačića, lijevi zastupnici lijevog uvjerenja odlaze i ostaju samo desni, dakle Grmoja, Bulj i Petrov je čvrsta desnica i oni će biti konkurencija HDZ-u. Ono što je zapravo... Ali neće moći imati više tako veliki broj zastupnika jer se udaljavaju od centra. Jasno. To pokazuje. Ali zapravo spomenuli ste šareni balon. Najveći je nekako fenomen Živi zid. Mi moramo biti iskreni i reći ništa konkretno od njih mi zapravo nismo imali prilike čuti, nikakve prijedloge, nikakve dobre rasprave u Saboru, no njihov rejting je poprilično visok. Oni su na trećem mjestu i oni ga drže i to čvrsto ga drže. Čak je tu bilo nekakvih priča, onako naravno u šali, da je samo pitanje vremena kada će Živi zid sa svojom šutnjom prestići SDP koji se ovako javno svađa? Pa već je sada blizu, mislim, prema zadnjim krodemoskopu da je 3-3,5% razlika. Međutim, Živi zid je prava populistička stranka bez ideologije. Oni nemaju ideologiju, oni su isto vrijeme su za protiv pobačaja, protiv Istanbulske konvencije, a onda s druge strane su protiv banaka, protiv ovrha i tako dalje. Tako da oni imaju taj spektar koji je i lijevo i desno i ne nude nikakva rješenja. Demokrati baš su suprotno. Mi smo antipopulistička stranka i želimo nuditi konkretna rješenja građanima, koliko ona bila teška za provesti, ali smo spremni ih provesti jer mislimo da jedno to može dovesti do toga da Hrvatska ide dalje. Most je fenomen, ali taj fenomen pomalo se rasplinjuje jer građani sve više vide gdje je problem. Ali u ovom trenutku zašto Živi zid ostaje u tom sada omjeru u glasovima
građana je to što nema alternative. Što građani nemaju jasnu alternativu za koga bi glasali. Možda sad jedno malo privatnije pitanje. Svi znamo koliko ste napravili i zapravo zahvaljujući vama i gospođi Mariji Rukavini, osnovana je zaklada Ana Rukavina. Znamo koliko je ljudi upisano u registar. Od početka sam zapravo sa zakladom među prvima koja je dala krv. Kad znate koliko je života spasila zaklada Ana Rukavina i toliko dobrog što je donijela jednu prekrasnu priču oko koje se svi uvijek nekako u tom prosincu okupimo i vidi se neko zajedništvo. Jeste li se ikada upitali čemu onda politika kada ovoliko topline, ovoliko ljubavi na jednom mjestu zapravo moj posao meni daje? Pa u životu uvijek trebate biti spremni na izazove. U životu uvijek trebate krenuti nekim drugim putem. Ako ste ovaj put dobro utabali, koji put kojim sad iza vas idu dalje. Ja, mojih 30 godina u medicini je prošlo brzo. Hematologija je moja prva ljubav, ali za sebe sam ostavio moje kolege koji su suvereni hematolozi, koji razvijaju dalje hematologiju. Tamo 2006. smo krenuli sa zakladom. Isto tako nitko nije slutio da ćemo mi doći do ovih rezultata, ali smo bili uvjereni da radimo nešto dobro. A onda imate dalje izazov. Izazov je politika i u politici nešto napraviti. I zato jesu demokrati, to je teži put da krećemo sa novim ljudima, mladim ljudima, neopterećenim politikom i nekim strančarenjem. I mislim da ćemo uspjeti kao što sam uspio i 2006. godine sa zakladom. Rekli ste kada se registrira sada u Ministarstvu uprave, znamo da je to samo formalnost. Planirate li po Hrvatskoj ići? Pa već sada planiramo po Hrvatskoj i tužan sam svaki put. U Slavoniji smo prošli jedno 3 puta već do sada. Kada vidite navečer kad se vraćate sela u kojima je mrak, u kojima nema niti jedna kuća u kojoj gori svjetlo, i to je ono što je tužno i mislim da bi se svi trebali na tome zamisliti i vidjeti što napraviti, jer ljudi su otišli van, a da bi ih vratili onda im morate ponuditi bolju klimu, bolju plaću i perspektivu da će u životu moći uspjeti u Hrvatskoj, da ne moraju ići u Irsku, Njemačku da bi osigurali svojoj djeci bolji život. Mislim da će to biti put kojim će slijediti sve stranke koje žele da Hrvatska bude bolja i da ćemo uspjeti, ja se nadam, postići konsenzus. Mi ćemo vrlo brzo sada osnovati podružnice u Čakovcu, u Velikoj Gorici, u Zagrebu. Planiramo u Istri, Dalmaciji, Slavoniji, tako da... Očekujete li priljev nekih SDP-ovaca koji su sad već duboko razočarani? Pa to su nas pitali gdje su vam poznata lica. Ako ste očekivali uz nas neka poznata politička lica, onda ste se prevarili. Mi krećemo možda i težim putem nego što bi neko htio, ali mislimo da je šansa u novim licima. Mi koji smo već dugo u politici smo tu da ove mlade ljude sa iskustvom im, dakle, trasiramo put da mogu uspjeti dalje. Ali nisu isključeni da vam mogu pristupiti i oni? Pa svatko je, naša vrata su otvorena, svi nam mogu doći, mi ne vučemo nikoga za rukav. Svi oni koji prihvaćaju našu viziju, način rada. Način rada je malo drugačiji. Naš statut je dosta demokratičan. Svaki član stranke ima pravo, mogućnost da radi. Središnji odbor je centralno tijelo. Predsjednik stranke nije više Bogom dan da on odlučuje o životu i smrti u stranci. Tako da, evo, malo drugačija stranka nego što su ove uobičajene stranke. Znači, ono što svakako možemo zaključiti, zaista ste odlučili se na teži put. Barem politički, s novim licima, mladim licima, ali ono što je najvažnije, to smo rekli na početku emisije, to su ljudi koji već imaju karijere iza sebe, obrazovani ljudi koji zaista ne žele nekakve političke bodove i političke funkcije, već žele dobrobit lijepoj našoj. Naš rad baziramo na ljudima koji su u struci, koji znaju što se dešava. Neko o obrazovanju mora govoriti netko koji je u obrazovanju i koji svaki dan je pred tom pločom i sa tim učenicima. O zdravstvu trebaju govoriti
i građani, ali i medicinske sestre i liječnici koji su svaki dan u tome i kazati to ne valja, to treba mijenjati na drugačiji način. I to je platforma na kojoj mi okupljamo ljude. Dođite i recite što ne valja, idemo zajedno to promijeniti. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, to je sve što smo vam pripremili za ovaj tjedan, a sutra ukoliko u 12 sati nemate što raditi, uputite se na Iblerov trg. Naime, mladi iz SDP-a pozivaju vas da zajedno s njima pijete kavu i da pozivate predsjednika Davora Bernardića da mu kažete sve što mislite. Možete to povidjeti na Facebook stranici jer želi ukinuti forum mladi. Srdačan pozdrav, vidimo se u ponedjeljak.